pripremajući sa orientalnim institutom, sa fakultetom islamskih nauka, sa institutom za islamsku tradiciju Bošnjaka i sa El Kalemom ovaj današnji dan, današnji naš skup, ja sam se naravno iznova vratio na nekoliko dijela Hasana Kafija Pručaka, iznova ih pročitao, kao što je dijelo Usulul Hikem fi Nizamil Alem, kao što je dijelo i Revdatul Džennat i tako dalje, mnoga druga. Posebno me impresioniralo ono što Hasan Kafi Pručak govori u svome dijelu o tome ko je predajni lanac njegovih učitelja. Dakle, u dijelu gdje on govori o učenjacima od Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selama do samoga njegovoga učitelja Karajilana, koga su ovdje danas spominjali. U više svojih dijela, a on podvlači nešto što je vrlo značajno za današnji islamski svijet. To će biti poenta ove moje kratke besjede, ovog moga kratkog obraćanja. On je našao za shodno da u vremenima krize u Osmanskoj imperiji odgovori na to šta jeste islam. Mada je li poznato, do njega je napisano 30 možda hiljada dijela o islamu i risala i tako dalje. Ali on krajem 16. stoljeća hoće još jednom da odgovori, a šta je to islam ili šta je iman, je li to različito, je li to isto i tako dalje. I tako da u neredu u kome se našla Osmanska imperija, u vremenima kad su nicale derviški redovi kao pečurke, u vremenima kad se svako proglašavao za pravoga muslimana i danom kad se on proglasi za pravog muslimana, sve druge muslimane proglasi nevjernicima i krivim muslimanima, Hasan Kafi Pručak nudi sažeto učenje Ebu Hanife i El Maturidija, te dvojce imama koje je Bosna upravo preko Hasana Kafije Pručaka tradira u svojoj vjerničkoj tradiciji. Pa on tamo kaže da je islam, odnosno i da je iman tasdikun kalbijun, da je to vjerovanje srcem. I on nekoliko alineja kasnije posvećuje šta to znači. On kao veliki psihoanalitičar, danas bi ga doista tu mogle ove škole psihoanalize da proučavaju, Hasan Kafi Pručak tvrdi da svaki čovjek zna jednostavno, on sam zna, ne treba mu nikoji svjedok, da li on priznaje Boga ili ne priznaje Boga, da li priznaje svoj korijen u stvoritelju Bogu ili ne priznaje. I to je, on ponavlja na više mjesta, tasdikun kalbijun, srčano osvjedočenje da li jeste neko to i to. Da li jeste neko u svome pripadništvu svojim srcem. To je veoma veliko u vrijeme kad on to govori, a veoma je sličan današnji islamski svijet onome svijetu u kojem je Hasan Kafi Pručak živio. Tada su, podsjećam, gorjele džamije, gorjele su tekije, rušene su crkve i tako dalje. Bio je haos i nered nakon poraza osmanske vojske u boju pod Lepantom 1571. Hasan Kafi Pručak je bio u istambulskim medresama tada, vidio je kako je Istanbul ili Carigrad bio u velikoj potištenosti zbog tog poraza, ali Hasan Kafi Pručak je bio kao mladi student tada svjestan zašto je došlo do tog poraza. Zato što je zavlada upravo rigidno, zavladalo je od strane nekih rigidno tumačenje islama, tjesno tumačenje islama, ledeno tumačenje islama. Ljudi bježe od takvog islama. I on zato u svojim ovim dijelima, evo vidjeli smo od prethodnika i koji su kod nas uvaženi profesori proučavali ta dijela, od profesora Nakičevića, od doktora
Adilovića, od profesora Ljubovića i tako dalje. Dakle, on kaže islam ili iman je tasdikun kalbijun. Ti sam znaš da li ti lažeš Boga ili ne. Sam ti to znaš. Sam ti to znaš. To je prvo. Drugo, on ide korak dalje pa kaže komu može biti imam? Komu može biti imam? On jednostavno kaže, kogod je od sljedbenika kible, doslovno kaže min ehlil kibleti, meni kaže može biti imam. Pa vi vidite danas jednostavno evo noćas ako pogledate vijesti, nažalost noćas ćete vidjeti vijesti o srušenim džamijama po Bliskom istoku i Srednjem istoku. Jedni muslimani ruše džamije drugim muslimanima. Tu rušenje crkava dolazi kao neka kolateralna šteta. To je haos nepredvidivih razmjera. A Hasan Kafi Prušak doslovno kaže, klanjaj za bilo kojim onim ko svjedoči da je pripadnik ehlu el kibleta, da se okreće prema Kavi. Ispravan ti je namaz i klanjaj. To je veoma zanimljivo u svojim dijelima da on to ističe. Treće što hoću kazati, što je također kohezivno u tom jednom fleksibilnom tumačenju islama koje je on ponudio u mnogim alinejama, ima mjesta gdje je on i strog, ali to je drugotno, to je na trećem mjestu, na četvrtom. Ovo prvo, kaže on, treba zadovoljiti. Ovo prvo, što sam već rekao. Treće što kaže, kome kaže klanjati dženazu? Svakom, kaže, ko je svjedočio da je pripadnik ehlul kibli. Bez obzira bio on griješan, ne bio. Znali mi da je griješio, ne znali mi da je griješio. Ako je on svjedočio da je on to, da je on vjernik musliman, njemu, kaže, treba klanjati dženazu. Ja sam ovu knjigu pripremao sa saradnicima koji su ovdje danas često spomenuti. Bio sam, da sada budem malo ličan, rijetko to bivam na ovakvim skupovima, bio sam ponosan da je Hasan Kafi Prušak osjetio da jedino takvim inkluzivnim tumačenjem Kur'ana i Islama može da ponudi svježinu islamskoga mišljenja, svježinu islamskog vjerovanja, atraktivnost islamskoga vjerovanja. I evo, dokaz da je to tako jeste da nas on, kako bi to rekao u drugom jednom kontekstu profesor Hilman i Marlija, da nas Hasan Kafi Prušak i danas iz daleke prošlosti oslovljava svojom velikom duhovnom veličinom. Ja vam preporučujem, dragi prisutni, dragi gosti na ovom simpoziju, preporučujem vam da dođete do ove knjige i da je pročitate. Ovdje je Hasan Kafi Prušak oslovio Europu prije, kako je rekla direktorica Šuško, prije 140 godina, prije 170 godina, prije 120. Ovdje je njemački prijevod, ovdje je francuski prijevod, ovdje je mađarski prijevod, da ne kažem naravno osmanski i turski, sve to urađeno, on je oslovio Europu, a evo i dakle bazno tradicionalne dijelove Osmanske imperije. Hvala vam lijepa, ja sam toliko sam imao namjeru da o ovoj knjizi kažem, preporučujući je vašoj pažnji. Hvala lijepo.